Nacionalni stožer donio je novu odluku o djelomičnom popuštanju epidemioloških mjera. Ugostitelji su očekivali da će od 1. veljače otvoriti svoje objekte, a mnogi su ostali ogorčeni odlukom stožera koji je mjere samo produžio. Sektor ugostiteljstva u Hrvatskoj već dulje vrijeme je u dubokoj krizi, a sada se nalazi pred potpunim krahom. Iz udruge ugostitelja već su najavili kako će zatražiti provjeru ustavnosti svih odluka stožera, a sada pozivaju i na kolektivni neposluh te otvaranje svih ugostiteljskih objekata od 1. veljače usprkos zabranama koje su na snazi. Naši ugostitelji se slažu, inicijative mora biti. Čovjeku zaista više ne preostaje ništa drugo nego na neki uljuđeni i sukladno zakonu način izaći zajednički u javnost, jednostavno da se taj glas koji očito vlada ne razumije i ne dopire do njih iz ne znam kojeg razloga, koliko god misli ili opravdano i neopravdano, vrijeme jednostavno da moraju čuti ugostitelji, ljudima je zaista došla voda do grla. Treba da se dogovorimo između sebe, ali definitivno ako svi krenu, definitivno da podržavam. S time da eventualno da bi prvo bi najvolio da dođe do dijaloga i do razumijevanja. Ugostitelji poručuju kako u trenutačnim epidemiološkim mjerama postoje brojne nelogičnosti. Kiosci, pekare i restorani kojima je dopuštena prodaja kave za van, poručuju naši ugostitelji, mjesta su na kojima se trenutačno stvara velika gužva u nekontroliranim uvjetima, dok su kafići s terasama imali propisano odvojene stolove i redovitu dezinfekciju prostora. Još uvijek poručuju, nikome nije jasno zašto se radi takva podjela. Tu nitko normalan ne može naći nikakvo logično obrazloženje. Što više razmišljaš, to te više boli i to ti više stvara revolt, bar meni osobno. Puno je nelogičnosti u cijeloj ovoj situaciji. Stanje je izvanredno, rekao bih, nije to samo u Hrvatskoj, to je cijeli svijet. Mi smo svi na koljenima i jednostavno na mnoge stvari nema odgovora. Ovakav scenarij, poručuju, je neprihvatljiv jer predstavlja izrazito manjkav i diskriminatoran model koji definira ko može raditi i na koji način treba obavljati djelatnost kako bi se s epidemiološkog aspekta suzbilo širenje zaraze, a mnogi u sezoni pred nama ne mogu računati na profit već isključivo nadoknadu financijskih gubitaka i pokušaj da održe svoje poslovanje. Pa 99% sam siguran da ne razumiju, zato što niko od njih nije iz struke, znači niko od njih nije radio u kafiću. To je jedna kombinacija znanstvene i policijske zajednice koja jednostavno je na državnoj plaći cijeli svoj život i nisu zarađivali svoj novac, ja vjerujem, nikad. Već mjesecima se Nacionalna udruga ugostitelja spominje kao partner u dijalogu stožera civilne zaštite, obećaje se kvalitetna komunikacija i konzultacija prije donošenja odluka, međutim ugostitelji su razočarani činjenicom kako do dijaloga i dogovora na posljetku nije došlo. Pitaju se do kada će se morati boriti za vlastitu egzistenciju.